Bez premišljanja i računica skinila je haljinu, što je čarobno skriva, i naga se dugo kupala u dubini zjenica mojih očiju. Željama mojim milostivo smiješeći se, poslije nježno umotana u mom naručju zaspala, a ja, samo da zna koliko sam puta poželio, raspoređujući pažljivo osmijehe i poljubce ljepot njenog lica, koraknuti ustalasanim sjenama strasti. A opet nisam, samo sam tiho pjevao ovu pjesmu ljubavnu.